Uskrs je najveća kršćanska svetkovina, dan kada slavimo uskrsnuće Isusa Krista. Svečano euharistijsko slavlje u katedrali Svetog Vida predvodio je riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić. On je živ u svojoj riječi kojom on uvijek ponovno progovara. On je živ u euharistiji u kojoj on stvarno, on prisutan, živi Krist. Isus Krist nije samo živio. Isus Krist nije samo jednom ponio križ na Kalvariju. Isus Krist nije samo jednom zauvijek uskrsnuo u smislu da je to jedinstven čin, da se taj čin ne ponavlja, nego Isus Krist je živ. Kršćanska obveza je pokazati da Isus Krist živi u nama kroz usvajanje njegovog pogleda na čovjeka, svijet i Boga. Obnova crkve, obnova društva, obnova svijeta, ona ne kreće od ne znam koga drugoga, nego kreće od svakog pojedinca, kreće od mene i tebe, kreće od mog i tvog obraćenja. Evo, pokušajmo pokazati da je Isus Krist živ u nama. Mi samo retorički vjerujemo u uskrsnuće, ali kao ljudi u svakodnevnom životu i u svojim odnosima ne živimo kao ljudi uskrsnuća, dodao je Uzinić. No, da bismo to promijenili, potrebno je, evo, ne samo da vidimo u sebi Krista uskrsloga i onom svome, nego da s Isusom vidimo zapravo njega, ponajprije njegov križ. Vjera u uskrsnuće teško se probija među ljudima. Ali ona je važna. Bez nje ovaj svijet će ostati samo jedna velika kalvarija. A mi ne želimo da on bude samo kalvarija. Mi želimo da on, ovaj svijet, da njegova kalvarija bude obasjana svjetlom uskrsnog jutra. Nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić čestitao je Uskrs svim vjernicima. Želim čestitati svima Uskrs i zaželi da budemo ljudi uskrsnuća, da budemo pozitivni i iz tog pozitivnog duha, da onda činimo ono što je dovelo do uskrsnuća, a to je činjenje dobra, služenje čovjeku. Evo, ako budemo mi to činili, nećemo samo govoriti o uskrsnuću, nego ćemo ga i živjeti. Sretan Uskrs!